Erste osiguranje, Vienna Insurance Group uspješno djeluje na hrvatskom tržištu još od 2005. godine, specijalizirano kao životno banko osiguranje sa preko 800 suradnika u prodajnoj mreži. Za uspjeh u osiguravajućoj industriji iznimno je važno njegovanje dugoročnog odnosa s klijentom te pružanje kvalitetne usluge, što osigurava zadovoljstvo i lojalnost klijenata. A kako bismo povećali njihovo zadovoljstvo, kao i podigli udio na tržištu, bio nam je potreban alat koji će nam pružiti cjelovitu sliku korisnika te uvid u njihove potrebe. Za pokretanje CRM projekta odlučili smo se upravo radi dobivanja cjelovite slike korisnika, koji smo ranije ručno kreirali i povlačeći podatke iz 6 različitih i nehomogenih sustava, što je značajno otežalo operativni rad. Dynamic CRM nam se učinio kao odgovor na naša pitanja radi svoje fleksibilnosti, korisničkog orijentiranog sučelja i činjenice da predstavlja i razvojnu platformu koja omogućuje brzo uvođenje različitih scenarija koji su nam potrebni u poslovanju. Istaknuo bi da je ovako opsežnim i poslovno važnim projektima jako bitan odabir kvalitetnog partnera. Zajedno s tvrtkom InfoCumulo smo u kratko vrijeme postigli opipljive rezultate i omogućili djelatnicima da budu učinkovitiji i da dobiju autonomnost u svakodnevnom radu. Projekt je bio izazovan, ali zahvaljujući odličnom timu u InfoCumulusu te potpori menadžmenta i djelatnika Erste osiguranja, uspjeli smo razviti CRM sustav koji je odlično prihvaćen od strane krajnjih korisnika. Korisnici su bili uključeni u razvoj sustava od samog početka i dobili cjelovitu sliku o kupcu jako brzo, a s vremenom i ostale naprednije funkcionalnosti. Prije uvođenja CRM-a su pozivi korisnika trajali znatno duže radi pretraživanja više aplikacija. CRM prilikom poziva agentima omogućava automatsko prepoznavanje klijenata te brz uvid u životni ciklus police i povijest interakcije. Pored toga, ranije su djelatnici trošili mnogo više vremena na manualne zadatke koji su sada automatizirani. Naprimjer, generiranje dopisa, praćenje žalbi, naplata i sl. Korištenjem CRM sustava svaki djelatnik napokon može samostalno segmentirati i analizirati podatke o klijentu te optimalnije planirati marketinške aktivnosti. Na hrvatskom tržištu, koje se još uvijek nije u potpunosti oporavilo od ekonomske krize, ulaganje u nove alate kao što je Microsoft Dynamics CRM u potpunosti je ispunilo naše strateške ciljeve. Ujedno praćenje učinkovitosti rada prodajne mreže omogućava nam donošenje boljih poslovnih odluka. U konačnici, zadovoljstvo naših vjernih korisnika jest i bit će najbolji pokazatelj uspješne i dugoročne suradnje.